U našom videu. Evo, kao što vidite, kao što znate, danas je stara godina i mi se spremamo polako za doček. Dakle, kupili smo jučer u pirotehnici Mirnovec rimske baklje ili rimske svijeće, zapravo rimske svijeće, pardon, da ne bi bilo zabune. Znači, 4 su u pakiranju Top Gun i 4 su u pakiranju Grey Candle. Znači, kao što vidite, Grey Candle su deblje svijeće, a ove su tanje. Znači, Grey Candle ima, sad ću vam točno reći, 10, pardon, ima, Top Gun ima 10 ispucavanja, a Grey Candle ima, znači, 6 ispucavanja, 1, 2, mislim da sam 3, dobro 4, rekla. 5, 6, 7, 8. 80 ispucavanja i tu imamo koliko? 4. Čekaj, tu ima 6. Da, mislim da je samo trenutak. 6, 12, 24. 24 ispucavanja. Eto, šta drugo? Da, sad mi se opet zatvorilo ovo. Ma nema veze. Kao što je Gordana bila najavila, ovo je predzadnji video u ovoj godini. Šta drugo reći, kad se sanira dobre stvari iz te godine, eto. Evo, da vam točno kažem. Bila je... Ispucavanja ima 6 Grey Candle, one su duže i malo deblje kao što vidite. Ove su malo kraće i malo tanje, kao što vidite, one su 10, znači Top Gun ima 10 ispucavanja, točno da kažem, a svako su po 4 u pakiranju. Yes. Eto, ja sam nastavio pričati o našim zarukama, u 8 mjesecu su bile zaruke, u idućoj godini nam dolazi jedno malo slatko biće, kojeg jedva čekamo i kojeg smo planirali, ono, pogotovo ja, praktički želim postati tata ili roditelj, tako da jedva čekam da bebica dođe na svijet. Ja isto, znači 22.6. termin, već znam i termin, osim sad dobro, još je prerano da saznamo koje je spola, to će se saznati idući mjesec ili već kad dođe vrijeme za to. Da. Uglavnom sve ćemo vas obavijestiti. Eto, šta drugo reći, bila je lijepa godina 2022. Pamtit ćemo je po zarukama, pamtit ćemo je po bebaču. Ja smo ga baš i planirali. Kažem, meni je osobna želja bila da imam bebača. Meni isto. Makar nas je, dragi Bog, iznenadio malo. Da. Mi smo planirali malo ono da sve dođe na svoje, kak bi rekli ono, dobro, čovjek snuje, Bog određuje, znači, znate što to znači, ta uzrečica, pa ne moram puno objašnjavati. Evo, tako, hvala Bogu, dijete je za sad dobro, svi su nalazi za sad pokazali da je dobro, ja nalaz je malo zapravo pokazao da je nekako upala prisutna, dobro, nije nekako bakteriju, ali to će se sanirati lijekovima. I do daljnjega sam, znači do kraja sam skoro na bolovanju, kao što mnogi znate i mnogo smo puta spominjali, između ostalog i radim. Imam svoj posao koji radim i sve skupa. I tako, eto, to je sad do daljnjeg na bolovanju, moram čuvati trudnoću radi svoje zdravstvenih, jedne bolesti koja je dosta specifična, zbog koje se moram jako paziti, tako da ne bi došlo do... Da. Dobro, uglavnom nećemo o bolestima, dosta smo o bolestima pričali. Šta drugo reći, meni je, i to je... Meni je drago da je Goga moja izabranica mog srca i da je ona prava i da se mi volimo i pomažemo si u nekim stvarima. Nekad se znamo malo naljutiti jedno na drugo, ali dobro, to može moj to u svakoj vezi tako. Svatko se naljuti, ajde. Ali brzo se pomirimo. I brzo se ispričamo. I Josip na EU se je naljutio pa se pomirio. Kaj sad? Da. Tako da, ono... Eto, to je to za sada.
Mi ćemo uglavnom se... vidjet ćete još nešto što možda mnogi od vas koji su nas prošle godine, zapravo doček prošle godine, zapravo ove godine, nove godine, prošle godine, stare godine, isprečeno i doček, isprečaj stare i doček nove. Imamo nam, znači još nam je ostalo onih pušovica, tako zvani kako ja zovem, ali to su zapravo latino te kao prskalice. To se upali, jedno vrijeme ispucava razne boje i onda smo ovoga, onda sad dimi sve skupa. Da. To ćete isto danas sad ove godine vidjeti. A ovo ćete vidjeti u nastavku kako isprobavamo, od svakog komada po jedno ćemo probati. Zavezat ćemo za... Ili ćemo jednu, ovu ćemo deblju zavezati za ogradu. Vidjet ćemo, Ljube, ne znam ništa, nemam. Jer kako nam je rekao... Nemam sad strategiju. Naš, kako nam je rekao naš prodavač. Ove se inače... Ajde malo pripazi. Ove se inače... Rimske svijeće se mogu inače držati u rukama. Da. Ili se zataknuti u nešto tvrdo, znači u zemlju ili u nekakvu kantu sa zemljom. A mi momentalno nemamo kante sa zemljom, pa ćemo... Da. A drugdje se uđe budemo, blatom. Budemo vidjeli kako ćemo stvar napraviti, to je tek u noći, malo će biti zeznutno se iskinuti sa stativom dole i sve, tako da sad moramo, ćemo vidjeti kako ćemo to organizirati. A ništa, eto, ove godine je novost što ćete vidjeti sutra, zapravo 1.1. Našu cijelu proslavu, bit će i torta i rođendan kanala, nažalost ove godine publike i uzvanika neće biti jer prošle godine me to stvarno izubijalo i dogovori i razgovori i ovoga i onoga i velika je to organizacija bila za mene, mislim ono, jednostavno se to ne isplati, bit će snimka, bit će svega, na torti će biti fontane, kupljene su i one, tako da eto, ove godine ćete vidjeti od 8 do 12 snimanje gdje ćemo šta raditi i kako provodimo i čekajući novu godinu. I vidjet ćete ovaj dio i eto, ulazimo u novu godinu. Eto, Gordana će pomalo opet početi sa svojim katoličkim videima. Biće, kao što ste mnogi za Božić imali prilike vidjeti, čitali smo jednu Bibliju malu, dječju, to će se nastaviti i dalje kroz godinu, vidjet ćemo samo u koje će vrijeme ići i kojim tjednom, jednom danu tjedno će vjerojatno ići, neće se cijelu godinu čitati, nego će se čitati samo, znači, kroz tjedan, mjesec četiri tjedna ima, znači čitat će se, znači u ta četiri tjedna svaki ili jednom u mjesecu ili 2-3 puta u mjesecu, ali jedan dan određeni će biti kao priča za laku noć. Da. A onda ćemo krajem prvog ili početkom drugoga vidjet ćemo pomalo dolaze smoothie, blender će se možda najvjerojatnije kupovati, kažem bebač dolazi. Da, probat ćemo. Mene sa malo većim trbuhom, tako da ću malo morati više snimati, manje ćete nas vidjeti po vani. Osim po pregledima, kad budemo išli, to ćemo vas obavještavati na vrijeme. Osim dobro u bolnici, vjerojatno nećemo snimati jer nije dozvoljeno da se baš previše... Ma, sve je dozvoljeno u današnje vrijeme. Svi se snimali, pa vidiš da svi oni na onom kanalu isto roditelji snimali. Dobro, nije niko porođaj snimao. I tako, eto, to je kratko što smo vam htjeli priopćiti, htjeli smo vam ovo prezentirati, a sad kažem, sad ćemo vidjeti šta će Gordana dalje napraviti u tom dijelu. A mi se vidimo u idućem videu. U idućem videu, tako je.